Ja sam Marina Bakić, savjetnica za medije, NLP praktičar, trener javnih nastupa. Idemo iz početka. Ja sam vi. Svi smo mi samo čisti potencijal koji traži da bude prepoznat i oblikovan. Kroz svoj dosadašnji rad pomogla sam brojnim klijentima da maksimalno iskoriste svoj potencijal i budu najbolji pred drugima, najbolji pred publikom. Kako? Pomogla sam im da budu najbolji pred samim sobom. Jer mi čitav život hodamo na leđima noseći jedan teški ruksak pun tuđih nepotrebnih uvjerenja o nama. I onda drugi ubacuju kamenčiće, ovakav si, onakav si, ne možeš ti to, ne znaš. Vrijeme je da zbacite taj ruksak i krenete dalje. Uz provjerene NLP tehnike koje koriste najuspješniji pojedinci, na mojoj obuci ćete saznati kako da se riješite tih nekorisnih uvjerenja, kako da maksimalno fokusirate svoje misli i emocije, kako da povećate svoju moć uvjeravanja. Na kraju naučit ćete kako maksimalno da iskoristite svoj javni nastup kao priliku za ostvarenje vlastitih ciljeva. Na obuci ćete imati priliku i da stanete pred kameru, vidite sebe, ali isto tako vidite sebe očima drugih. Znate li priču o pčelama? Površina krila pčele su manja od 1 cm², a njihova težina je veća od 1 g. Prema svim zakonima aerodinamike, pčele ne mogu da lete. A one lete. Lete svakog dana jer ne znaju da ne mogu. Možete sve dok mislite da možete. Dođite da naučite kako.